Kupnja stana je veliki i važan korak, pri kojem razmišljate i o mnogim situacijama koje bi mogle poremetiti vaše planove. Novi Kredit Protect stambeni krediti Zagrebačke banke nude vam rješenja uz koja se lakše odlučiti na kupnju stana. Do 30. lipnja traje promotivno razdoblje s uvjetima kredita koje vrijedi iskoristiti. Kamatna stopa je fiksna u prve 2 godine otplate kredita i iznosi 5,99%, što je povoljnije od redovne ponude. Osim toga, nema naknade za obradu kreditnog zahtjeva. Ugovorite osiguranje koje pruža financijsku zaštitu u slučaju otkaza ili duljeg bolovanja, kada BNP Paribas Cardif osiguranje preuzima otplatu anuiteta, te u slučaju smrti otplatu 60% ostatka kredita. Kredit Protect ugovara se na 5 godina, a nakon toga se može obnoviti. Premija osiguranja može se platiti iz kredita. Kredit Protect stambeni krediti Zagrebačke banke jedinstvena su ponuda na tržištu. Dobivate dodatno osiguranje u neizvjesnim životnim situacijama te povoljnije uvjete kreditiranja, što vam omogućuje lakše donošenje odluke o kupnji stana. Vrijedi razmisliti.